A da li je fizičko sad primarna tema takva da okupi 3 ministra? Ili je trebalo odavno da bude? Jer su statistike o broju gojazne dece ili sa lošim držanjem tela poražavajuće. Razgovaram sa gostom Dnevnika, profesorom Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja, doktorom Vladimirom Ilićem. Dobroveče, hvala vam na odvojenom vremenu za Dnevnik. Pretpostavljam da ste ispratili ovaj projekat i da ga podržavate. 194 odeljenja. Je li to dovoljno? Da se utvrdi šta? Da, pa to su uvek faktički mikroprojekti koji se rade na određenoj grupaciji populaciji i imaju upravo to za cilj da utvrde kakve će ostaviti i kratkoročne i dugoročne efekte takvi potezi na samo zdravlje školske populacije. A jednostavno stanje je zaista zabrinjavajuće. Deca generalno u svetu su fizički neaktivne. Ima jedan paradoks u posljednjih 10-20 godina da se u populaciji odraslih ljudi blago povećava i broj ljudi koji se bave fizičkom aktivnošću, imaju redovne treninge, kao i sam koncept aktivnosti kod te populacije. A sa druge strane imamo linearni pad broja dece koja uopšte participiraju u bilo kakvom sportu i uopšte imaju bilo kakav oblik fizičke aktivnosti, što je najčešće sada vezano upravo za te moderne tehnologije koje su dostupne bukvalno svakom detetu, nevezano za neko finansijsko stanje njihovih roditelja. Dakle, mislite više igraju igrice nego što se bave sportom? Postao je taj virtualni svet dominantan, ne ono što je realno. U redu. A je li vama, mislite da je bio neophodan projekat da se izvedu zaključci za ono što čini se pre 20 ili 30 godina je bilo potpuno jasno da je što više fizičke aktivnosti, to bolje za zdravlje dece? Pa da, mi sad pričamo o nečemu što je zdravorazumski. Ali valjda je ta bolest modernog čoveka, hipokinezija i neaktivnost, uzelo toliko maha da mi jednostavno moramo da pričamo o stvarima koje trebaju da budu svakodnevnica svakog čoveka, a posebno deteta. I onda je, na osnovu svih tih podataka koje prikupljamo stalno, epidemioloških studija, došlo se do toga da mi moramo početi da se bavimo i ovakvom vrstom projekata, ne bi li opet pokazali i dokazali tu neophodnost i značaj same fizičke aktivnosti za jedan kompletan psihofizički razvoj deteta. Dobro. Evo ovako da vas pitam. Roditelji su zaboravili, izvinjavam se, na taj sam značaj fizičke aktivnosti. Ni roditelji se preterano ne bave decom, ne uče ih, a to je fizička kultura. To je mnogo više od fizičke aktivnosti. Dobro, sad vratit ćemo se na to, samo ovo da vas pitam. Rezultati najnovijih istraživanja. Svako 5. dete ima loše držanje tela, svako 4. dete je gojazno, 70% dece školskog uzrasta se ne bavi sportskim aktivnostima van škole. Kako se ta statistika menja kroz fizičko? Da, to su zaista podaci koje imamo i možda su i lošiji nego što ste naveli. Generalno, ti jako veliki procenat dece i preko 25% ima neki oblik posturalnog deformiteta. Da li je to kriva kičma u smislu kifoze ili skolioza kao S ili hiperleordoza, XO noge. I ono što je jako zabrinjavajuće je veliki procenat dece sa ravnim tabanima. To je nešto što je zaista prisutno u opštoj populaciji dece. Jako veliki procenat dece, sem onoga što postoji kao obavezni časovi fizičke aktivnosti, se ne bave ničim više. Osim toga, a pitanje je i kako izgledaju ti sami časovi, posebno u najmlađim populacionim grupama, odnosno dece od 1. do 4. razreda. I zaista postoji potreba da se nešto promeni u svemu tome. Ali evo i ovo da vas pitam. Savez nastavnika fizičkog vaspitanja je reagovao na ovo što ste malo prepomenuli. Oni kažu u tom uzrastu od 1. do 4. razreda najčešće ta deca rade sa učiteljicama. To se svodi na igranje u dvorištu škole, nekakvu zabavu, možda ponekad neke vežbe. I oni su tražili da nastavnici budu angažovani od 1. do 4. razreda. Je li bilo ko na to odreagovao? Znate li, je li ovo sad... Da. Pa ja se samo mogu da se nadam da će tako nešto biti uvedeno, zato što je postoji jedan takozvani senzitivni period u razvoju psihofizičkih sposobnosti deteta. I to su te godine od neke 6. 7. godine do 12. godine kada se određene motoričke aktivnosti imaju taj svoj senzitivni period u kome one imaju najveći potencijal razvoja. I ako se tada ne razviju, jako male šanse su da će moći nakon tog perioda da uopšte dođe do njihovog razvoja, a to su, na primjer, brzina, snaga, izdržljivost, koordinacija, bilo koja od tih motoričkih sposobnosti. Da bi neko prepoznao te senzitivne i kritičke periode u razvoju deteta, on mora biti visoko edukovan. I ako zaista studenti koji završavaju i fakultet za pedagoški fakultet, oni imaju i tu nastavu i metodiku fizičkog vaspitanja, ja lično mislim da su upravo studenti koji završe fakultete sporta oni koji bi morali da rade sa tom decom. Dobro, možda je važno za gledalce da kažem i to da ste vi najpre završili medicinski fakultet, da ste lekar, tako je. Ali šta me sad evo zanima? Sad ste pomenuli te faze od 5. 6. godine koje su važne za decu. Šta da rade roditelji? Evo, na primjer, vi imate neku vrstu fizičke aktivnosti koje se nudi deci u vrtićima, ali vam kažu možda je dobro da dete ide na dodatno, evo ima školica sporta ta i ta, pa to košta. Pa dete krene tu, pa onda vi biste sad da ga date na plivanje, pa ga vodite na plivanje, onda se detetu to ne sviđa, pa ajmo sad na košarku i tako dalje. Prvo, morali sport da košta i drugo, kako da roditelji znaju na što dete da upišu. Da. To je čitava nauka vezana za sport kod dece školskog uzrasta. Trebalo bi da se... Ne treba roditelja budu ti koji će usmeravati decu. I druga stvar je ta da deca treba da se igraju do neke 10. godine i ne bi ni trebalo uopšte da participiraju na bilo kakvim ozbiljnim sportskim takmičenjima zato što ona psihički nisu zrela da razumeju uopšte koncept jednog takmičenja. To će svi da vam zamere. Ja ću reći, niste vidjeli kako je Novak Đoković sa 6 ili 7 godina rekao će biti najbolji na svetu. Imam odgovor, da. Imam odgovor, to je... Evo i ovako... Uopšte da bi neko ušao u profesionalni sport, manje od 1% populacije se bavi profesionalnim sportom. A manje od 1% profesionalnih sportista će ostvariti neki rezultat koji će biti planetarnog značaja. Tako da davanje tih pogrešnih smernica i ukazivanjem na neke ljude koji su zaista outstanding nije dobar način. To je fizičko vaspitanje. Deca treba da se igraju. Deca treba da budu fizički aktivna. I odmah u startu, opet kao jedan argument, mora da se razdvoji, i to mi u medicini radimo, jasna granica između fizičke aktivnosti i treninga. To nisu uopšte identične stvari. Fizička aktivnost ima primarno za cilj da podigne nivo potrošnje energije kroz aktivaciju mišića, što će imati neki zdravstveni benefit na rast i razvoj samog deteta. A s druge strane, trening ima jasan cilj, a to je da podigne neke od onih motoričkih sposobnosti kojima sam pričao, kako bi ta osoba, to dete, razvilo njih do maksimum, a to moglo da valorizuje kroz neki dobar sportski rezultat. A i to nije uopšte garancija, zato što je pitanje da li je taj, ima i deo rada, i deo talenta, i sklop okolnosti, sve je pitanje da li će zaista postati vrhunski među vrhunskim. Dobro. A jel bi morala deca da imaju u svim školama uslove za to da imaju fizičko vaspitanje ili su danas škole više servis za neke privatne škole sporta pa se, ne znam, više isplati da se sala ta popodne izda nekome za neki novac nego da tu dođe posle popodnevne smene neko odeljenje i da ima fizičku aktivnost? Pa to je taj komercijalni deo koji ulazi u sport, a sport je inače industrija. I to industrija koja kažu da ima veći obrt novca nego naftna industrija na celom svetu. Tako vidjeli ste i ove basnoslovne ugovore koji sada... Tako bi Neymar 300 miliona. Tako, to su milionski, više milionski ugovori koji se plaćaju. Posebno sa te zemlje arapskog sveta daju. Ali to je i nešto što je imaginarno, nešto što uopšte nije svakodnevnica nas, običnih smrtnika. Tako da fizička aktivnost bi morala i sport bi morao biti dostupan za svako dete. Mi imamo kapacitete, možda ne dovoljne, ali bi uz dobru organizaciju sigurno moglo da se napravi to da veliki deo dece participira u nekom obliku fizičke ili sportske aktivnosti. I ne zaboravimo. Na šta mislite kad to kažete? Da. Zašto mi u stvari sada pokušavamo da kroz te školice i da na taj način kroz van nastavne aktivnosti, a i naravno i nastavne aktivnosti, podignemo ukupan obim takozvane fizičke aktivnosti u toku jedne nedelje. Zato što je za decu od 5 do 7 godina minimalni nivo koji treba da imaju dnevni 60 minuta umereno do visoko intenzivne aktivnosti u toku jednog dana. To je 7 sati. I sad vi kad pogledate da dete ima 3-4 časa fizičkog po 45 minuta, a to je nepunih 45 minuta aktivnosti, i eventualno na to dodamo 2 još sata kroz neku školicu, mi ne dolazimo ni do tog minimuma. A fizička aktivnost je kao lek. Lek isto ima svoju dozu i fizička aktivnost da bi imala svoj zdravstveni efekat mora imati neku dozu. Kod dece je ona minimum 7 sati nedeljno. Organizacija jedna na nivou države i ministarstva i prosvete i ministarstva sporta bi mogla da napravi sigurno takav model da deca i ne zavise samo od sportskih objekata u kome bi trenirala, već postoji, sve može biti igrališta za decu. Dobro. Je li imate neki primjer zemlje u regionu, na primjer, na koju bi mogli da se ugledamo? Ili ne mora biti u regionu? Pa u regionu su, da. Region je generalno sličan kao i mi, ali, na primjer, nordijske zemlje tu prednjače, imaju i dobru statistiku i imaju prave podatke koje baš ukazuju na to koliko je to dobra organizacija sportskih aktivnosti kod dece. I ono što je malo i šire od same sportske aktivnosti, kažem, tog fizičkog vaspitanja, koliko je donala benefita samoj deci i postoje sada te takozvane prospektivne studije koje u vremenu prate koji su direktni benefiti i to je zaista se pokazalo da deca koja participiraju u sportu kao odrasle osobe su manje gojazne, imaju manji rizik od nastanka kardiovaskularnih, respiratornih, metaboličkih bolesti, pa čak i malignih bolesti. Tako da tu je stvar da jednostavno zdravorazumski se vratimo na neke samo osnove i da ne pričamo previše o tome, da deci dozvolimo da se igraju i da ih sportski stručnjaci usmeravaju pravilno da bi posle oni detektovali koja su to deca, ono što ste me pitali, zaista imaju neke tendencije ka određenim sportskim granama, afinitete i onda ih usmeravali ka tim sportskim granama, što opet neće a priori dovesti do toga će oni biti i vrhunski. Dobro. I za kraj da vas pitam i ovo. Mi čitamo da ima u prosveti puno problema, na fakultetima nema dovoljno, ne znam, profesora fizike, profesora matematike, niko neće da upiše razne fakultete. Kako vi stojite na difu? Jesu li zainteresovani studenti da predaju fizičko vaspitanje? Pa da, mi imamo kontinuirano svake godine jedan pristojan broj kandidata. Uvek se popune sva mesta. Mi imamo i konkretno na fakultetu sporta tu jednu pogodnost što svi koji upišu akademske studije su i na finansiranju od strane budžeta Republike. Tako da postoji interesovanje, ali jako mali broj kolega koji završe fakultet sporta će uopšte raditi u sistemu prosvete i da li osnovnoškolskom, srednješkolskom sistemu. Zašto? Jer se više isplati da bude u teretanju? Zato što se isplati se, da. I imaju i naravno afinitete da se bave sa treningom, kondicionim treningom kod vrhunskih sportista, da se budu personalni treninzi, da se bave zdravstveno usmerenim fitnessom. Tako da, ali je to danas fizička kultura? Evo to, gradovi su puni teretana, društvene mreže su pune saveta kako da vežbate. Puno saveta, puno teretana. 40% Srba apsolutno nema nikakvu fizičku aktivnost, preko 25% dece jeste ili prekomernu težinu ima ili je gojazno, preko 60% Srba ima prekomernu težinu odraslih ili je gojazno, a minimalni nivo fizičke aktivnosti ima od studije do studije između 4 i 11% Srba, tako da te svi sportski objekti nisu sigurica da će nešto da ćemo mi sami trenirati. Tako da... Hvala vam. To je jednostavno poražavajuće trenutno stanje. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Za naš program govorio je profesor Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja, dr. Vladimir Ilić.